Ovo je Insajder intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Koliki će biti opseg i dubina posljedica rata u Ukrajini? Gubi li Evropska unija strpljenje kada su u pitanju neodlučni i uvođenje sankcija Rusiji? Šta je cilj dolaska u Beograd ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova? U kojoj meri će podizanje optužnice protiv hrvatskih oficira od strane Tužilaštva za ratne zločine Srbije sada nakon 27 godina uticati na odnose Srbije i Hrvatske i odnose u regionu? O tome razgovaram sa mojim sagovornikom, gost Insajder intervjua, Srđan Majstorović, predsjednik Upravnog odbora Centra za evropske politike. Dobro večer, hvala vam na vremenu koje nam posvećujete, gospodine Majstoroviću. Dobro večer. Evo da krenemo od svetske teme broj 1, bezuslovno. Dakle, i dalje rat u Ukrajini, četvrti mjesec ove agonije i agresije Rusije na Ukrajinu. Danas se svakodnevno suočavamo sa nekim posljedicama, novim i novim. Da li bilo ko danas u Evropi može da kaže dobro je, rat nije kod nas? Ne, mislim da niko danas nema luksuz da na takav način lakomisleno pristupa jednom sukobu koji će imati neminovno ne samo posljedice po Evropu, već pričamo danas o globalnim razmerama. Dakle, posljedice koje će ovaj sukob imati na tržište hrane, na tržište energenata, efekti tih zbivanja neće biti ograničeni isključivo na Rusiju, Ukrajinu ili susedne zemlje ili pak samo Evropu. Nažalost, posljedice će se osjetiti i u Aziji, i u Africi, i u SAD-u, u Amerikama. Dakle, efekte će osjetiti čitav svet. Postoje li posljedice koje mi ne vidimo u ovom trenutku? Dakle, svakodnevno se suočavamo sa povećanim cenama, sa nekim nestašicama energenata, hrane, sa inflacijom, sa otežanim tranzitom na kraju krajeva. Jesmo prosto u ovom trenutku četvrtog mjeseca rata u stanju da sagledamo kompletan opseg i dubinu posljedica i trajanje u nekoj skorijoj budućnosti? Nažalost, nismo u mogućnosti iz prostog razloga što ne znamo koliko će ovaj sukob još trajati. Po svemu sudeći i kako se situacija odvija na terenu, ja ne bih rekao da smo nakon gotovo 100 dana ratovanja blizu bilo kakvom ili vojnom cilju ili pak nekakvom političkom trenutku koji bi bio povoljan za postizanje nekakvog sporazuma. Dakle, imajući to u vidu, jako je teško procenjivati koliko dugo će pre svega ovaj sukob trajati i kakve će on imati direktne posljedice, opet kažem, na čitav svet, ne samo na Evropu. Vi ste direktor Centra za evropske politike. Sigurno vam neće biti teško da mi odgovorite na ovo pitanje. Šta se desilo u Evropskoj uniji? Da li je ovaj rat ojačao Evropsku uniju? Da li je posle godina dezintegracije, da tako kažem, i Brexita na kraju krajeva, sticajem ovih tragičnih okolnosti došlo do jedne vrste reintegracije unutar Evropske unije? Da li je Putin ojačao Evropsku uniju? Da, upravo ste. Mislim da je ono što je Putin očekivao ovom agresijom na Ukrajinu se nije desilo. Njegova, rekao bih, tradicionalna spoljna politika je bazirana na geslu zavadi pa vlada i verovatno je postojala neka pretpostavka da će uhvatiti Evropu neodlučnu na spavanju i nespremnu da prepozna ovaj istorijski trenutak. Naprotiv, ono što je rezultat te agresije je činjenica da je Evropa po prvi put mnogo jedinstvenija kada je u pitanju spoljno političko delovanje. Tu i dalje postoji mnogo prostora za unapređenje i svedoci smo da pregovori oko pojedinih, recimo, restriktivnih mera, odnosno sankcija, se i dalje vode do dugo i do kasno u noć, ali je činjenica da uprkos tim partikularnim interesima pojedinih članica, Evropska unija danas deluje mnogo jedinstvenije kada je u pitanju njena budućnost. Ona je danas mnogo svesnija da mora mnogo više da ulaže u svoje okruženje, da mnogo više mora da ulaže u svoj bezbednostni sektor, da mnogo više mora da ulaže u približavanje proizvodnih lanaca koji su rasuti širom sveta pod uticajem globalizacije i mislim da Evropa danas veoma svesna da je globalizaciju kako smo poznavali do 24. februara tog dana prestala da postoji i da će u budućnosti Evropska unija mnogo više biti fokusirana, da tako kažem, na regionalno integrisanje, odnosno na mnogo bližu saradnju država članica Evropske unije. Pod njih, naravno, podrazumevam i današnje kandidate o buduće članice, dakle, 6 zemalja Zapadnog Balkana. Da, dobro. Evo sad ste rekli da Putin nije dobio ono što je očekivao. Šta je očekivao? Ja sam siguran da u glavama mnogih ljudi postoji konfuzija šta je zapravo nekako bilo očekivanje inicijalno u Moskvi, koji su to bili ključni ciljevi i da i dan danas postoje nedoumice u vezi sa tim. On je još 2007. na Minhenskoj bezbednostnoj konferenciji rekao da mu se ne dopada stanje stvari u svetu i da trenutni svetski poredak u tom trenutku Rusiju stavlja u nekakav drugi plan. On je zahtevao svoje mesto za stolom sa ostalim velikim silama. Dakle, očigledno je da je postojalo jedno nagomilano nezadovoljstvo sa tretmanom Rusije od strane Zapada. Naravno, to ni u kom slučaju ne bi smelo i ne bi trebalo i za svaku osudu da se iskoristi kao kazus belli, ali kao uzrok ratu. Ali očigledno da tu postoje mnogo dublji razlozi od onoga što se na površini vidi, a to je nekako razmišljanje o širenju NATO-a na granice Rusije. Pa eto dokle ga je dovela ova avantura. Granice NATO-a sa Rusijom su se udvostručile, udvostručit će se pristupanjem Finske i Švedske ovom vojnom savezu. Ukrajina je još 2008. bila zaustavljena upravo od članica i Evropske unije, Nemačke, Francuske, na njenom putu i njenim težnjama da postane NATO članica. Ono što je njen interes svakako i zašto su se građani Ukrajine svojevremeno i borili na Majdanu, jeste budućnost te zemlje u Evropskoj uniji i želja da autonomno, samostalno odlučuju o svojoj sudbini. Ovim potezom gospodin Putin je učinio, rekao bih, kardinalnu grešku i umjesto da ojača svoju zemlju, mislim da će na duži period staviti, odnosno vratiti na neku neželjenu poziciju. Da, pitaću vas, naravno, to je vrlo zanimljivo pitanje šta će ovaj rat doneti Rusiji. Ali sad ste rekli da je Ukrajina zaustavljena pre izvesnog broja godina u svojim aspiracijama da uđe u NATO. Ne misle mnogi da je to baš tako. Naravno da je potpuno nesporno o čemu se ovdje radi, ko je najodgovorniji za agresiju, za rat i za sve ovo što se u ovom trenutku događa. Ali kako gledate na to što ima ozbiljnih analitičara koji kažu u redu, to je jedna strana priče, ali uvek postoji i druga. To držanje na stolu teme o ulasku Ukrajine u NATO permanentno od strane NATO i od strane možda ne Evropske unije kao entiteta, već pojedinih zemalja Evropske unije, je nešto što je jedna vrsta suodgovornosti, da tako kažem, u nekom geopolitičkom smislu, ne mislim direktno na rat. Kakav je pogled na to vaš? U pravu ste, u potpunosti. Dakle, u međunarodnim odnosima prvo nema prijateljstva i nema ljubavi. Odnosi među državama se baziraju na isključivo interesima i koliko god pojedine članice NATO, Evropske unije imale i simpatije i empatiju prema poziciji Ukrajine, to ni na koji način ne znači da će put Ukrajine, bilo u NATO, što opet kažem, mislim da nije tema, ili u Evropsku uniju biti automatski, biti, kako bih rekao, sproveden nekim prečicama. Naprotiv, mislim da i ovi pregovori unutar same Evropske unije o prirodi, o obimu sankcija koje se uvode Rusiji vrlo jasno pokazuju da do tog jedinstvenog stava 27-orice nije uvijek jednostavno doći. Ali to ne treba mitologizirati, ne treba paliti sveću da se Evropska unija raspada zato što će o nekim temama duže raspravljati. Njena čitava istorija je bazirana upravo na tim kriznim situacijama i njene sposobnosti na kraju dođe do kompromisnog rešenja. Šta vidite, evo, da se vratimo na Rusiju, šta će u nekom strateškom smislu? Vi ste počeli da pričate o tome, pa sam vas zaustavio sa ovom digresijom. Šta će radovniti Rusiji? Kako vidite budućnost Rusije? Kako vidite potencijal za ono što se može desiti unutar same Rusije, a što je možda ovaj rat izazvao velike dileme unutar ruskog društva, i establishmenta, i političkog, i kako god hoćete. Amerikanci imaju jednu izreku koja kaže Rusija je suviše velika da bi propala. Dakle, jako je opasno sve napore usmeriti ka nekakvom neopozivom porazu Rusije u ovom sukobu. Ovaj rat, plašim se da neće biti okončan na ratnom polju, već će prosto morati da bude okončan za nekim pregovaračkim stolom. Ostaje da se vidi ko će biti uključen u te pregovore. Ja nisam siguran da je sadašnje ukrajinsko rukovodstvo uopšte zainteresovano za bilo kakve kompenzacije ruskoj strani, imajući u vidu da je agresija izvršena na njih. I ti elementi ukazuju da smo još uvek u vrlo, vrlo ranoj fazi, da bismo mogli uopšte da domislimo na koji način će ovaj rat završiti. Ono što je izvesno je da se Rusija na neki način diskvalifikovala iz lige uređenih demokratija i da će posledice svega toga biti i političke i ekonomske, plašim se i socijalne. U redu. Sad ste rekli Ukrajina ne želi kompromise, pa ni teritorijalne, pretpostavljam. A da li mislite da je to stav i Evropske unije, da će ona biti potpuno dosledna i na kraju krajeva Sjedinjenih Američkih Država, da će biti potpuno dosledna u tome da će braniti tu poziciju ili će možda iskoristiti svoje instrumente pritisaka koje ima svakako da natera Ukrajinu na neku vrstu kompromisa. I mi imamo tu istoriju podele države, tako da nam je to na neki način blisko i vrlo dobro znamo kako to može da se završi, bez obzira na svu principijelnost međunarodnog prava. Nažalost, unutar same Evropske unije danas postoje različite struje gledanja na ovo pitanje koje ste vi pomenuli. Postoji jedna struja koja kaže Rusija neće pobediti i postoji druga struja koja kaže Rusija mora biti poražena. Dakle, u samom tom pristupu, narativu, dakle, načinu izražavanja, vidi se da postoje različite vizije potencijalnog kraja ovog sukoba i potencijalnih rešenja kako rešiti ovu situaciju, vratiti mir u Evropu. Ja moram priznati da pripadam grupi onih koji smatra da Evropska unija, ukoliko želi da gradi svoju geostratešku viziju i poziciju u svetu, ovdje će morati zauzeti malo tvrđu poziciju prema Rusiji. Jedno da kažem, to neće biti srećno rešenje. Nažalost, mnogi Ukrajinci će stradati zbog toga boreći se za svoju zemlju, ali je očigledno da kada se suprotstavljate nekom nasilniku, ukoliko krenete da mu povlađujete, pitanje je kada će taj nasilnik ponovo da vas uhvati za vrat i ponovo da vas prisili na nešto drugo. Tu viziju takve Rusije, agresivne Rusije, takve vizije posebno se pribojavaju susedne zemlje Evropske unije, od Baltika pa preko Poljske do Slovačke i Rumunije. I ja sam siguran da upravo zbog te blizine Rusije i blizine neposredne opasnosti po njih u nekoj neizvesnoj budućnosti, da će njihovi glasovi biti mnogo oštriji u odnosu na one koji se ne graniče, koji su u nekoj komfornijoj situaciji u smislu snabdevanja posebno energentima i nekim drugim putima. U redu. Srbija jeste u kompleksnoj i komplikovanoj situaciji. To je potpuno nesporno. Naravno, Srbija je nezavisna zemlja. Međutim, nalazi se, da tako kažem, između čekića i nakovnja, realno, kad se sagleda ova situacija. Da li smo došli do kraja nekog puta gde je bilo prostora za ovu politiku Srbije? Da li je, imajući u vidu pre svega da je Srbija kandidat za članstvo u Evropskoj uniji i u tom kontekstu i dolaze pritisci, da li je strpljenje Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država za neodlučne pri kraju? Ili mislite da još uvijek nije došlo dotle? Isto ono što sam rekao za Rusiju, da je suviše velika da propadne, moglo bi da se primeni u ovim regionalnim okvirima i za Srbiju. Srbija također ne sme da propadne, jer potencijal da se iz Srbije preliju pozitivni, ali i negativni efekti njenog posustajanja mogu imati ozbiljne posljedice i po stabilnost u regionu. I odatle toliko strpljenja još uvijek nakon gotovo 100 dana. Očigledno postoji nekako razumevanje, posebno u Berlinu, u Parizu, u Washingtonu, ukoliko ne u Talinu, Rigi, Vilnusu i Bukureštu. Dakle, s jedne strane postoji određena doza razumevanja. S druge strane, veoma je jasno i rekao bih da je i političarima u Srbiji veoma jasno da je ova pozicija na neke duže staze apsolutno neodrživa. Ona može biti okarakterisana kao nameran pokušaj miniranja vlastite budućnosti, imajući u vidu koliko je Srbija i koliko je region generalno oslonjen na evropsku ekonomiju i na evropsku pomoć. Dakle, nedvosmisleno je, i vi ste tu u pravu kada kažete da je Srbija u vrlo nezgodnoj situaciji, ali mislim da nema nikakve sumnje u to da vrlo dobro znamo gde leži odgovornost za tu poziciju i Srbija nije smela da se nađe u ovakvoj situaciji. Morala je da čita neke znakove pored puta mnogo ranije, da razmišlja mnogo više strateški u budućnost i da sva svoja otvorena pitanja kako u regionu, tako i sa Evropskom unijom pravovremeno reguliše. Sad ste rekli da imaju razumevanje. Da li vam kao gest razumevanja zvuči poslednja izjava gospodina Gabriela Escobara, specijalnog izaslanika predsjednika SAD za Zapadni Balkan, koji je rekao da Sjedinjene Američke Države, da ga citiram, očekuju uvođenje sankcija Rusiji čim bude formirana nova vlada. Nekako mi ne zvuči ovo kao nešto što ima finu dozu razumevanja za poziciju Srbije. Imali su razumevanje do sada, a rekao sam, pitanje je dokad će imati. Očigledno da postoje granice i mislim da ćemo se sa tim granicama strpljenja i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije vrlo brzo suočiti. U toj priči mogu da znače argumenti Srbije da smo mi prošli sankcije, da smo mi bombardovani, da mi odlično znamo kako to izgleda i da to je možda jedan principijalni stav da prosto ne želimo nikome sankcije. Ili mislite da je to smešno? Ja mislim da je to jako loš argument u pokušavanju pravdanja nečega što ne može da se opravda. Dakle, ako vi krenete da se branite sankcijama koje su 90-ih uvedene tadašnjoj Jugoslaviji, vrlo lako se možete suočiti sa sagovornikom koji će vas pitati, podsjetite me zašto ste bili pod sankcijama u tom trenutku i ko je odgovoran za te sankcije. Većina odgovornih koji ili nisu u Hagu ili više nisu živi su i danas politički aktivni akteri i takav odgovor bi mogao biti vrlo neprijatan za njih. U kojoj funkciji dolazi ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov sljedeće nedelje po vašoj proceni? Ili možda imate neku ekstra informaciju koju biste podelili sa našim gledalcima? Zaista nemam dodatne informacije, osim onoga što su mediji najavili. Čak nisam ni primetio da je ta poseta potvrđena. Ja se iskreno nadam da do te posete neće doći, zato što će ona biti prepoznata od strane one grupe zemalja koje Srbija pretenduje da bude deo kao svojevrstan vid izdaje zajedničkih interesa i upravo Srbija će biti prepoznata kao zemlja koja je nepouzdan partner, koja će se možda na takav način ponašati jednoga dana kada bude članica Evropske unije. Da, izvolite. I na taj način mislim da će to imati, da će ostaviti veliki trag i štetu Srbiji i odnosima sa Američkim državama i sa Evropskom unijom. Mislite dakle da nije dobro da Srbija u ovom trenutku bude domaćin ministru spoljnih poslova Rusije, gospodinu Lavrovu? Ja ne znam da li su srpske vlasti u poziciji da tako nešto kažu. Ja ne znam, odnosno mi kao građani ove zemlje ne znamo da li je to proizvod nekakvog dogovora šireg vezano za snabdevanje gasom, da li je na neki način su ostavljena vrata za tu vrstu propagiranja ili ruskog uticaja u regionu i ostavljanja vrata da se ruski zvaničnici pojavljaju u Srbiji, ali mislim da je na duge staze to jako, jako loš potez i da će posljedice, da ćemo posljedice osjetiti mi građani, ne političani. Hajmo malo o tom mitu ruskog uticaja. To sam baš hteo da vas pitam. Vi se bavite konkretno kao naučnik time i politikolog i tako dalje. Šta to Evropa vidi, koje Evropa to vidi instrumente, realni, konkretni instrumente preko kojih Rusija ostvaruje svoj uticaj u regionu, pre svega, rekao bih, kako oni to govore u Srbiji i jednom delu Bosne i Hercegovine, u Republici Srpskoj i tako dalje. Da li su to samo energenti? Ne, rekao bih da su energenti samo jedna od vrsta oružja iz arsenala koji se godinama prosto koriste i ne koristi, da budemo vrlo iskreni. Ne koristi isključivo Rusija te načine pritisaka. Sve velike zemlje i velike sile imaju način da utiču na one manje od sebe i da na neki način promovišu sebe kroz svoje predstavnike u regionu. Ono što je posebno zabrinjavajuće kada se priča o uticaju Rusije jeste njena pozicija vezano za bilateralne odnose u regionu i tu je očigledno da Rusija na neki način podgrejava nacionalističke i populističke strasti, verovatno i finansijski, finansirajući određene političke aktere, vodeći računa da region stalno bude kamičak u cipeli Evropske unije i da Evropska unija stalno bude na prstima, da tako kažem, kada se pojavi neka tema vezana za Zapadni Balkan. Dakle, taj uticaj u regionu nije dobronameran, on je dugoročno veoma štetan i on sprečava narode Zapadnog Balkana da u direktnom dijalogu neometano, bez uticaja sa strane, na neki način postignu nekakve dogovore i nekako... Da, gde je ta granica po vašoj proceni između ove vrste pritisaka i uticaja u regionu o kojoj govorite vrlo negativno i nekih tradicionalnih dobrih odnosa između naroda, između država i tako dalje? Kako povući tu granicu? Ja ne sporim da postoji vekovna slika o dobrim odnosima srpskog i ruskog naroda. Ni na koji način prosto ne želim da bilo ko u ovoj zemlji potpadne pod neku histeriju, antirusku histeriju. Ruski pisci, kompozitori, to je sve deo naše zajedničke, da kažem, kulturne baštine. Odnose među crkvama su također veoma važni za odnose među građanima. Međutim, kada govorimo o negativnom uticaju koji ima negativne efekte, prvashodno mislim na politiku vlade Rusije, odnosno ruskog predsjednika i na ostvarivanje nekakvih njihovih geopolitičkih ciljeva preko leđa Srbije. Svi oni koji malo bolje poznaju istoriju shvatit će ili će naučiti da Srbija nikada nije bila igrač broj jedan Rusije na Balkanu. To su bile neke druge susedne zemlje, malo sa istočne strane. Dakle, Srbija u okviru Jugoslavije je imala hrabrosti nekada da kaže ne Rusiji, odnosno Sovjetskom savezu. I mislim da je ovo jedan od tih istorijskih trenutaka kada se treba reći volimo ruski narod, volimo rusku kulturu, smatramo da je pogrešno uvoditi sankcije ruskim sportistima, recimo, zato što je to prosto nije dobro, znamo kako je. Ali, s druge strane, ne možemo da se složimo sa razaranjem ukrajinskih gradova i sa anektiranjem delova jedne suverene članice Organizacije Ujedinjenih nacija. Gospodine Majstoroviću, ko predsedavajući Evropskog savjeta za spoljne poslove? Karl Bildt je u jednoj od svojih poslednjih, rekao bih zapravo na mrežama, na Twitteru, napisao da se Srbija stavom da neće uvoditi sankcije u ovom trenutku Rusiji praktično diskvalifikovala iz Evropske unije. Izvinjam se. Ja moram ovako da spitam, šta je u igri? Je li u igri zaustavljanje puta i gravitacije Srbije prema Evropskoj uniji? Ima signala da, koji bi nas naveli iz Evrope, da će potpuno dvosmisleno biti zatvoreno otvaranje bilo kakvih poglavlja u eurointegracijama, da prve konsekvence dolazi. Kako Srbija da se izbori sa time i da se postavi u odnosu na to? Izaći iz ove situacije je veoma jednostavno. Prosto prihvatiti ono što je jedini put i jedina mogućnost nama, i ja to ne volim prosto u tim terminologiji naroda, nego za građane ove zemlje jedina opcija da opstanu ovde, da ostanu ovde, da se ne iseljavaju, da žive normalno, da privređuju, da stvaraju svoje porodice, jeste da zemlja nastavi u pravcu članstva u Evropskoj uniji. Dakle, ako se to ima u vidu kao strateški cilj, a svedoci smo da se to svakodnevno promoviše kao strateški cilj, jeli stare i verovatno i nove vlade, novi stari predsjednik je o tome juče govorio. Dakle, očigledno je da tu nema mnogo opcija kada se radi o izboru politike. Dakle, ja zaista, možda bih ovdje mogao da citiram nekadašnjeg predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera kada su ga jednom pitali pa dobro, da li je taj problem, ne znam o čemu je konkretno bilo reč, toliko težak. On je rekao, političari imaju način da reše svaki problem, ali posle toga jako teško ponovo pobediti na izborima. I očigledno je da se ovde mnogo više zarad nekih jeftinih političkih, populističkih poena igra jedna igra u kojoj su ulozi veoma veliki i u kojoj gubitnici možemo biti prevashodno mi građani ove zemlje. Dobro, jeste sigurni da je to trasirani put Srbije? Ovdje ima puno političkih partija, a i građana koji nisu sigurni, ja to moram da vam kažem, ja to pratim kao novinar, koji su zapravo odustali u svojim glavama od eurointegracija. Ja sam video inaugurativni govor predsjednika novog, starog, koji ste pomenuli. Jedan od ciljeva jeste i dalje Evropa. Tako je rekao. Međutim, mi imamo jedan proces ovdje u Srbiji u posljednjih 10 godina gde ne samo provladini mediji, nego i vladajući politički establishment, odnosno neki eksponenti tog establishmenta, sve najgore govore o Evropskoj uniji, a pritom se na različite načine glorifikuje ta istočna slika, da tako kažem, Kina, Rusija i tako. Šta je cilj naše spoljne politike? Realno, mi znamo šta je formalno. Šta je cilj srpske spoljne politike, onako kako ga vidite u životu, u realnosti? To je vrlo kompleksno pitanje, jer na papiru delo je vrlo jednostavno i vrlo, kako bih rekao, jednosmerno. Međutim, u realnosti politika vlade od 2012. na ovamo zaista je blago rečeno pod znakom pitanja i sumnje da li vlade na ovaj način sprovodeći ili ne sprovodeći sve ono što su unapred bili upoznati da moraju da urade, uopšte imaju nameru i želju da idu u tom pravcu. Međutim, u svemu tome posebnu ulogu, rekao bih, ima situacija sa ovim na medijskoj slici. Rekao bih da je možda jedan od najvećih uspeha propagande vladajuće stranke i njene koalicije to što je ubedila građane Srbije da budućnost Srbije ne zavisi od njih, već od Evropske unije. I zato danas imate istraživanja javnog mnjenja koja kažu šta će nam ta Evropska unija nakon oni nas ne žele. Dakle, nas niko nije zvao u Evropsku uniju. Mi smo 2009. godine podneli zahtev da budemo članovi Evropske unije u kojem piše da smo u potpunosti upoznati sa svim principima, pravilima, procedurama koje ćemo kao članica poštovati. Među tim principima su i vladavina prava, i podela vlasti, jasna podela vlasti, da se zna ko šta radi, i borba protiv nekažnjivosti, i sloboda medija, i stanje demokratije u zemlji kandidatu. Dakle, kada pogledate to sa ove distance od 10 godina, očigledno je da to nije prioritet ovoj vladajućoj strukturi i da su na jedan vrlo vešt način, kontrolišući medije, uspeli za svoj neuspeh da okrive Evropsku uniju i činjenicu da nas Evropska unija ne želi. Ne želim da aboliram ni Evropsku uniju. I Evropska unija je sa svoje strane u proteklih 7-8 godina imala vrlo ambivalentan stav po pitanju daljeg širenja na zemlje Zapadnog Balkana. Slate su vrlo nekonzistentne, nekada i nekredibilne poruke, posebno prema Severnoj Makedoniji, Albaniji, pa i prema Kosovu u vezi sa viznom liberalizacijom. Nakon što su ispunili sve uslove, nisu dobili ono što im je bilo obećano. Tako da i Evropska unija sa te strane snosi deo odgovornosti za ovako raspoloženje javnosti u Srbiji. Je to sudar zamora i s jedne i s druge strane? I zamora od proširenja i zamora od integracije? Ne postoji zamor. Postoji prosto manjak interesa. Političke elite na jednoj i drugoj strani u jednom trenutku nisu imale interes da krenu u susret jedna drugoj. Nakon 24. februara ove godine i ruske agresije na Ukrajinu, taj interes se polako pojavio na strani Evropske unije. Zemlje Zapadnog Balkana su prepoznale i iskazale ponovo svoj interes za bržim procesom učlanjivanja ili pristupanja Evropskoj uniji. Jedino je Srbija i dalje zemlja koja se pretvara da može da zadrži nekakvu neutralnu situaciju, što je u današnjem svetu zaista nemoguće, pa i najvećim silama. Da li je podrška evrointegracijama u Srbiji zaista pala ispod 50% prvi put u posljednjih 20 godina? Jeste, to su tačni podaci i to je prosto rezultat koji ne bi trebalo nikoga da čudi u ovoj zemlji ukoliko imate jasan pregled situacije u medijima i načine izveštavanja o zemljama Evropske unije, zemljama NATO-a, Americi sa jedne strane i način izražavanja bezgraničnih emocija i emotivnih izliva prema autoritarnim režimima poput ruskog i kineskog. Dakle, to nije isključivo iskazivanje emocija, to je prosto jedna pokazna vežba šta je ono što je želja, na koji način urediti srpsko društvo i otuda ovi rezultati koji su nedavno bili, mislim da je organizacija Crta izašla sa njima, gde se prosto ovaj hibridni režim u kojem živimo, dakle nekakva demokratija u kojoj postoji izborni proces, ali koji je daleko od toga da je slobodan i transparentan i fair, se kombinuje sa nekakvim autoritarnim željom za nekakvim autoritarnim liderom čvrste ruke. Dakle, to ne postoji. Ili ste demokratija koja poštuje principe savremene demokratije, ili ste autoritarni režim koji će imati velikih poteškoća da unapredi vlastiti imidž i da postane privlačan nekome od 27-orice unutar Evropske unije koji treba na kraju da digne ruku i da kaže ok, vi sad možete da pristupite ovoj organizaciji. Da, nije. Međutim, nisu sankcije Rusije jedina tema koja Evropsku uniju interesuje kada je Srbija u pitanju. Pa evo sad, ako malo zavirimo i u to šta oni zapravo misle o nama, ne samo šta mi mislimo o njima, poslednji takozvani non-paper dokument koji se bavi stanjem u poglavlju 23 i 24, obrisi izveštaja koje danas imamo, opet obiluju sa brojnim kritikama u različitim oblastima. Manje više vezana su i dalje za stanje demokratije, za izborne procese, za stanje u medijima, šta god vlada Srbije govorila u ovom trenutku. Da li mi možemo dalje? Ovako, ako ništa unutar Srbije ne menjamo, čak i nezavisno od toga da li će Srbija uvesti sankcije Rusiji ili neće. Jer iz svih ovih informacija sledi, a postoji, ako se ne varam, vi ćete bolje znati i direktna sugestija da se za Srbiju više u ovom trenutku ne otvaraju poglavlja do daljnjeg, da tako kažem. Dobro, o tome odlučuju države članice. Mislim da se nešto slično pominje u nacrtu rezolucije Evropskog parlamenta koja još nije usvojena, tako da ne znamo da li će taj element biti sastavni deo rezolucije Evropskog parlamenta, ali bez obzira na stav Evropskog parlamenta 27-orica će morati jednoglasno da odluče da li Srbija može da nastavi sa otvaranjem nekih klastera u junu ili u decembru ove godine. Ja zaista sumnjam da će to biti slučaj, dok god prosto postoji taj ambivalentan odnos prema onome što je nekakva vrednostna osnova spoljne politike Srbije Evropske unije u ovom trenutku koje ne želi da ulazi u ratni sukob sa Rusijom i koji ne preostaje ništa drugo da ovim kaznenim merama, odnosno sankcijama, pokuša na neki način da iskaže svoje nezadovoljstvo i da kazni Rusiju za ono što se dešava. Što se tiče stanja u samoj Srbiji, ja tu ne bih previše nada ulagao ni u Evropsku uniju, niti u bilo koje druge partnere sa strane. Mislim da po pitanju funkcionisanja demokratskih institucija, po pitanju primjene Ustava ove zemlje u kojoj jasno stoji kako je podeljena vlast, koja je uloga predsjednika, koja je uloga vlade, parlamenta, sudova ove zemlje, niko sa strane ne može nam pomogne. Dakle, to je nešto što građani ove zemlje moraju da prepoznaju kao kamen spoticanja za njihov svakodnevni život i da iskažu svoje nezadovoljstvo ukoliko su nezadovoljni. Da, ali moram da kažem da ne odlučuju građani o tome da li će vlast biti podeljena, da li će se političke elite mešati u pravosuđe, da li će mediji biti slobodni, o tome ne odlučuju građani. Odlučuju na izborima, time što će podržati jednu ili drugu ili treću opciju. Nažalost, kako su ovi izbori završeni, očigledno je da većini ne smeta to što predsjednik izlazi van okvira ustavom definisanih nadležnosti, što parlament ne vrši svoju ustavom definisanu funkciju kontrolora izvršne vlasti i što se neometano u velikom broju slučajeva vrši određeni politički uticaj na pravosuđe koje bi trebalo da bude negativno. Pardon, koje ne bi trebalo postoji, ali politički uticaj na pravosuđe. To su sve delovi politika o kojima građani, nažalost, zbog situacije sa zarobljenim medijima nisu imali prilike da slušaju u predizbornoj kampanji, koja je opet bila i opterećena i dominirala onime što se dešava u Ukrajini. A hoće li slušati u budućnosti? Evo, to je sad pitanje. Izbori su iza nas, građani su rekli šta su rekli, dobili smo ovakav sastav parlamenta i to je, naravno, tema za razgovor za koji minut. Ali ovo da vas pitam, kojom direkcijom će po vašoj proceni ići Srbija? Mislite da će tu stvari da se menjaju, da će ići u pravcu dodatne demokratizacije, oslobađanja medija? Evo, videli smo u predsjednikom govoru nigde nije pomenut odlazak, recimo, sa pozicije predsjednika najjače partije, Srpske napredne stranke. Iako je to više puta prethodnih godina obećao, nekako izgleda kao da je na to zaboravio, da nema nameru. To je deo tog demokratskog korpusa koji ja mogu da primetim. Mislim da bi bilo preterano naivno očekivati da će se ovde desiti nekakve dramatične promene u narednom periodu. Ono što je svakako plus u odnosu na prethodni period jeste činjenica što će u parlamentu biti zastupljene i neke druge opozicione ili političke stranke, te da će na taj način situaciju u parlamentu omogućiti da se politički dijalog na neki način vrati u političke institucije, odnosno u instituciju parlamenta gde je dijalogu i mesto. Pitanje je kakva će atmosfera biti u tom parlamentu, da li će poslanici opozicije imati priliku da neometano i bez bojazni da će sljedećeg dana biti razapeti na naslovnim stranama tabloida koji su bliski vladajućoj stranci. Ili finansijski kažnjeni, to su sve instrumenti. Da vas podsjetim, parlament je usvojio određene procedure vezano za kodeks ponašanja. Međutim, taj kodeks je ostao mrtvo slovo na papiru i dalje, i nakon usvajanja tog kodeksa bili smo svedoci da su se pojedini novinari, glumci, sudije, predstavnici nevladinih organizacija, istraživačkih medija, da su bili razapinjani, da su bili klevetani, da su bili vređani sa skupštinske govornice bez ikakve sankcije. Kažem, dobro je što je opozicija ušla u parlament, to daje jednu novu dimenziju. Nadam se da će biti uspešna u potenciranju ovih tema o kojima smo vi i ja razgovarali, od podele vlasti do odgovornosti za određene političke poteze, kontrolisanju vlade u njenim činjenjima ili nečinjenjima. Tako da to bi mogao da bude jedan novi trenutak. Ali očekivati da će se sve promeniti time što je opozicija prisutna u parlamentu, mislim da je suviše naivno. Vi ste se bavili, naravno, u ranijim godinama i političkim sistemom, političkim partijama i parlamentarizmom. Baš me zanima da čujem vaše mišljenje. Šta se desilo na ovim izborima po vašoj proceni? Kako se regrupisalo to glasačko telo? Ipak imamo situaciju da ne može sa lakoćom da se formira ni republička, a posebno beogradska vlada, da to tako, imajući u vidu i poredeći ove rezultate sa onima iz prethodnih izbornih ciklusa? Moj utisak je da je došlo do pregrupisavanja na ovom desnom centru. Ne toliko da su osnažili, ojačale neke prodemokratske i proevropske snage, već da je prosto pod uticajem desetogodišnje propagande i desetogodišnjeg medijskog pritiska u tom populističkom, desnom diskursu došlo do prosto pregrupisavanja desnice. Ona na neki način zadržala sličan obim kao i u prethodnom nekom periodu, ali očigledno da je tu došlo do određene diversifikacije i da je za određeni broj nekadašnjih birača SNS-a, SNS postao suviše centristička stranka i da su oni u toj situaciji pribegli podršci nekim desnijim, da tako kažem, nacionalističkim opcijama. Možda ni to nije iznenađujuće, opet kažem, imajući u vidu medijsku scenu i kakva se narativ ovde promovisao, kako su se predstavnici države ophodili prema različitom mišljenju. Možda nije čudno što smo doživjeli ovaj otklon u desno. A kako ste vidjeli u kontekstu moguće direkcije Srbije, kakav je vaš utisak o sastanku Đilas-Vučić? Jel vidite tu neki nagoveštaj moguće promjene klime ili nešto drugo? Ja sumnjam da je predmet tog razgovora bila buduća strategija zemlje. Mislim da je tu prevashodno da su... Pa da, ali sam gest, ja se o tome pitam, on je naravno osporen od mnogih i partijskih kolega, nekih i partnera, gospodina Đilasa, a i sa druge strane. Ali pre svega opozicije. U tom kontekstu vidite neki značaj poseban. Mislim da je taj razgovor došao samo u pogrešno vreme. Razgovor je uvek dobar, razgovor je uvek potreban, ali mislim da je u tom trenutku prosto bio preuranjen i da je prosto neke uhvatio, da kažem, nisu bili najsrećniji time, tako da zaista ne znam šta bih vam rekao, da li je na tom razgovoru bilo neke teme o ovim pitanjima o kojim vi ja razgovaramo. Pretpostavljam da je tema bila isključivo beogradski izbori. Tu ćemo imati reprizu koliko smo... Dobro, govorili smo dosta o odnosu Srbije i Evropske unije. Ajmo malo u regionu, baš me zanimaju me vaše pozicije, vaše stave. Imamo, kao da nam je nekako malo ovih ogromnih geopolitičkih problema u kojima hteli ne hteli sami učestvujemo, nego nekako proizvode se i regionalni problemi preko svih ovih. Evo sada imamo nove tenzije u relacijama između Srbije i Hrvatske. Naime, Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podiglo je optužnicu protiv 4 oficira, ako se ne varam, Hrvatske vojske zbog granatiranja, odnosno napada letelicama, granatiranja kod Petrovačke ceste gde je poginulo dosta civila, među kojima je bilo i dece. To je zaista naišlo na vrlo oštre osude u Hrvatskoj ovaj gest, pre svega hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića. Sa jedne strane, nekako se meni, ako kad gledam novinarski, nameće pitanje zašto to nije učinjeno ranije nego sada, 27 godina nakon završetka tog događaja. Mislim da to malo zbunjuje neke ljude. A sa druge strane, zašto bi hrvatski predsjednik bio protiv procesuiranja zločina, ako se oni zaista desili? Nažalost, taj slučaj je pokazatelj činjenice da mi u regionu i dalje imamo veoma različita shvatanja o istoriji koja nije toliko daleka. Dakle, toliko se razlikujemo u prihvatanju činjenice da su neki ljudi poginuli, da se veoma izvesno radi o svojevrsnom zločinu i da postoje vrlo jasni dokazi da je tako nešto i učinjeno. Činjenica da ćete odbraniti nekoga koje je verovatno, dakle to mora sud da odredi, ali je verovatno odgovoran za takvu vrstu zločina, ukazuje prosto na jednu, rekao bih, neozbiljnost prihvatanja svoje uloge, odnosno ulogu svoje zemlje u onome što su dešavanja 90-ih. I činjenica da mi danas imamo veličanje i ratnih zločinaca i da imamo različito gledanje na genocid u Srebrenici, na neke zločine koje su počinjeni nad Srbima u Bosni, u Hrvatskoj. Očigledno da su zemlje u regionu apsolutno podbacile u suočavanju sa onim što se dešavalo na terenu i da mi imamo danas nove generacije koje izrastaju na nekakvim mitovima koji su zasnovani na krvi i na mržnji, koje će političari, bilo da se radi o drugoj generaciji političara ili generaciji koja je učestvovala u svemu tome, u tim zbivanjima, vrlo, vrlo lako i bez ikakve ograde prihvatiti i zlopotrebiti za dnevno-političke svrhe. Mislim da jedini ispravan potez u ovom slučaju jeste mnogo bliža saradnja tužilaštava i Srbije, i Hrvatske, i Bosne, i Hercegovine, razmena informacija, stvaranje jedne baze podataka o tom konkretnom događaju i izlazak pred javnost sa konkretnim optužnim predlozima. Ja moram priznati da nisam siguran da li su ovi optužni predlozi zvanični ili su oni tek u pripremi. Tim pre, neozbiljnost jednog takvog reagovanja na takve najave je zaista za svaku osudu i pokazuje jedan nizak nivo kulture, političke kulture u regionu. Tužilaštvo je predalo sudu tu optužnicu i završilo je svoj posao. Sud je optužnicu tužilaštvu vratio na doradu, kako se to sudskim rečnikom kaže. I pretpostavljam da će ona biti dorađena i da će biti vraćena sudu. Ali optužnica postoji. Znači, postoji optužnica tužilaštva. Sad, vi ste govorili o tom nerazumevanju šta se zaista događalo, ali ovdje se ne radi o fragmentima društva, van institucija. Ovdje se radi o predsjedniku države. Jer vama preteći zvuči kada on kaže koštaće vas ova optužnica, obraćajući se ne znam kome, možda građanima Srbije, možda predsjedniku Vučiću, možda vladi Srbije, ali to je rekao. Te optužnice su se dogodile uprkos našim višegodišnjim nastojanjima da ih uverimo da se ne igraju sa vatrom i da će ih to koštati. Mislim da je ta poruka prevashodno upućena hrvatskoj javnosti i hrvatskim desničarima sa kojima predsjednik Milanović u poslednje vreme mnogo više pronalazi zajednički jezik nego sa onim što je njegovo nekako biračko, tradicionalno biračko telo bilo, a koje je pripadalo socijaldemokratskoj stranci. Ovakva vrsta prvo jezika i izražavanja je apsolutno neprihvatljiva, a suština toga nekakve pretnje da susedna država nema pravo da eventualno podnosi zahtev hrvatskom tužilaštvu je apsolutno, kako bih rekao, neozbiljna, neutemeljena, ne bih zaista da zvučim grubo i da kažem neku vulgarnu reč. Dakle, to nije način na koji bilo koji predsjednik, uključujući hrvatskog, sme i može da se obraća javnosti, jer efekti takvog obraćanja su višestruki. Imajući u vidu ovo o čemu smo malo prepričali, a to je da se javnost šira nije suočila sa tim šta se dešavalo, to će imati jedan efekat, one grudve koje će samo gomilati frustracije i nekakve nacionalističke sentimente koji nikome ništa neće doneti. Dobro, plašim se i tako se odgovorni političari i državnici ne smeju ponašati. Da, ali Hrvatska realno ima instrumente da uvezano sa optužnicom ili ne, da Srbiju uspori na putu eurointegracije. Jeste, ali da bi se Srbija usporila, ta pretnja i taj mehanizam mora biti kredibilan i mora biti prihvaćen od većine članica Evropske unije. Ja nisam siguran da u ovom slučaju Hrvatska može da računa na podršku Evropske unije, kao što nije mogla da računa na podršku Evropske unije kada je unilateralno uvela sankcije na određene poljoprivredne proizvode iz Srbije. pod lažnom nekom obrazloženjem da se, ne znam, remeti konkurencija na tržištu Hrvatske poljoprivrednim proizvodima. Srbija je tada vrlo strpljivo odigrala. Na pravi način se obratila Evropskoj komisiji, objasnila svoju poziciju i Hrvatska je bila prinuđena da povuče taj embargo. Dakle, mislim da ovo treba prosto shvatiti ozbiljno, ali ne treba pridavati previše političkog značaja ovakvim istupima, jer oni imaju prevashodno dnevnu političku funkciju i funkciju podizanja nekakve popularnosti u hrvatskoj javnosti. Samo da završim, Srbija ima pravo da podnese ovaj predlog. Predlog zakona na osnovu kojeg se to radi je bio svojevremeno dogovaran i sa Haškim tribunalom i sa Evropskom komisijom i Srbija je u tom trenutku, mislim da je 2003. ili 2004. zaboravio sam, dobila pohvale za taj zakon. Tako da mi imamo svo pravo da podnesemo ovaj tužbeni zahtev. Veliki ispit će biti za hrvatsko pravosuđe da ukoliko postoje zaista osnovi sumnje da je ratni zločin počinjen, da odreaguje na pravi način i da pokaže da je Hrvatska kao članica Evropske unije zemlja u kojoj vladavina prava funkcioniše i koja je sposobna da se suoči sa ovakvim izazovima koji nisu popularni, ali se mora odreagovati. Gospodine Majstoroviću, da li su sada stvari crno-bele kad je u pitanju Kosova? Dakle, pre svega mislim na stav SAD-a i najveći deo zemalja Evropske unije. Da li je jedino očekivanje kada oni govore o dijalogu Beograda i Prištine samo to da Srbija prizna direktno ili indirektno Kosovo i kako Srbija da izađe iz toga? Mislim da je ovaj trenutak prilično nepovoljan kada su u pitanju odnosi između Beograda i Prištine, odnosno Srbije i Kosova, imajući u vidu da nakon smene američke administracije i odlaska Trumpove administracije, sada postoji mnogo bliža saradnja između Washingtona i Brisela i da su nekako pozicije Evrope i SAD-a, odnosno Evropske unije i SAD-a, mnogo bliže. I to je utoliko olakšava dijalog, zato što više ne morate da idete na više adresa, pa da se konsultujete o raznim pitanjima i da slušate nekada i dijametralno suprotne stavove u zavisnosti od toga s kim pričate. Međutim, u ovom trenutku rekao bih da je glavno otvoreno pitanje i glavni problem činjenica da kosovske vlasti, da premijer Kurti prosto ne želi da učini dve stvari. Prvu, da odustane od svog maksimalističkog pristupa od samog početka vođenja pregovora. To je da Srbija prizna Kosovo. Neću da pričam s vama ukoliko ne priznate Kosovo. Dakle, tako se ne pregovara i mislim da je gospođa Fon Kramon, koja je izvestilac za Kosovo i koja gaji mnogo veće simpatije prema Prištini nego prema Beogradu, rekao bih, iako zaista njeno delovanje ima utemeljenost u, rekao bih, u trasiranju puta čitavog regiona ka Evropskoj uniji. A drugo pitanje koje je veoma važno jeste činjenica da za iznalaženje bilo kakvog kompromisnog rešenja potrebno je vreme. Dakle, ja u ovim okolnostima ne verujem u brzo rešenje i ne mogu da verujem da bi dogovor dvojice političara mogao da doprinese nekakvom boljem suživotu dveju zajednica na Kosovu, odnosno između Srbije i Kosova. Dakle, mi moramo proći određeni period zaista normalizacije, gde postane normalno da festivali poput Mirdita Dobar dan ne izazivaju bilo kakve šokove u srpskom društvu, da se to prihvati kao svaki drugi kulturni festival, bez obzira da li dolazi iz Prištine ili iz, ne znam, Amsterdama ili iz Stokholma. Umetnici da moramo da naučimo da poslujemo jedni sa drugima, da moramo da izgradimo poverenje da ukoliko srpski privrednici imaju potrebu za zaštitom na Kosovu, mogu da se oslone na kosovske sudove i obrnuto. Tada kada atmosfera u obe zajednice bude na tom nivou da počnemo da imamo poverenje jedni u drugih, onda će se kompromis mnogo lakše naći. I ja smatram da je okvir za postizanje tog kompromisa upravo proces pristupanja čitavog regiona Evropskoj uniji. U redu, ali ajte samo ukratko. Činjenica je da u ovom trenutku te svetske kancelarije, da tako kažem, vide odgovornim pre svega vladu na Kosovu za usporavanje ili zaustavljanje ovog dijaloga. Koliko to nama olakšava poziciju uopšte, ako uopšte olakšava? Ne, ja mislim da je to na štetu Srbije, jer mislim da je u našem interesu da čim je pre moguće prosto stvaramo uslove za ovu normalizaciju o kojoj sam prethodno govorio. Jedan od načina jeste i ukidanje prepreka slobodnoj trgovini, kreiranje nekakvih regionalnih koncepata, saradnje, razmene mladih. Znate, poverenje među zajednicama se ne pravi tako što ćete promovisati ideju o srpskom svetu ili pogrdno nazivati Albance nazivima koje prosto zvuče rasistički. Da li je to pitanje poverenja? Zašto ideja otvorenog Balkana prosto nije zaživjela i teško će bez svih zemalja Zapadnog Balkana postići svoj puni maksimum? Zašto ništa što dolazi iz Srbije ne može da se primi, pa čak ne takva ideja? Nam ne veruju. O čemu se radi? Poverenje je problem. Dakle, to je definitivno problem i nakon invazije Rusije na Ukrajinu to poverenje je još više urušeno i sam predsjednik Rama u Albaniji ima prilično veliki problem da objasni opoziciji zašto insistira na takvom jednom projektu kao što je Otvoreni Balkan. Uzgred budi rečeno, ja nemam ništa protiv Otvorenog Balkana. Mislim da je to dobra ideja. Mislim da sve što utiče na olakšavanje komunikacije, transporta, trgovine među zemljama regiona može da ima veoma konkretan ekonomski, socijalni pa i političku korist. Međutim, ne treba zaboraviti da pored inicijative Otvoreni Balkan postoji inicijativa koja se zove Zajedničko regionalno tržište pod okriljem Berlinskog procesa u kojem učestvuje i Evropska komisija i koji objedinjuje svih 6 zemalja. I ona je trenutno zakočena zbog nemogućnosti Beograda i Prištine da se dogovore. U takvim okolnostima otvarati jedan viši nivo integracije između samo 3 zemlje mislim da nije pretjerano mudro i mislim da Srbija i generalno zemlje u regionu moraju da se priklone onoj opciji koja obezbeđuje učešće svih 6 zemalja regiona, jer na taj način prosto pokazujemo kao region da shvatamo geopolitički, istorijski moment u kojem živimo i da ne želimo da se delimo i po ovim pitanjima, već želimo da u okviru tog zajedničkog regionalnog tržišta da kažem, napredujemo ka članstvu u Evropskoj uniji. Neretko iz diplomatskih izvora procuri da je sem Ukrajine i Rusije i Kosova treća tema, redovna treća tema Republika Srpska. Imamo još samo minut, nažalost, i nema vremena za duge eksplikacije, ali prosto moram da vas pitam, jer se i vaše informacije slažu sa ovima koje mi novinari imamo i šta zapravo taj zapadni svet u ovom trenutku očekuje od Srbije kada je u pitanju Republika Srpska? Ovo pitanje zaista traži dugačku eksplikaciju, tako da najkraće što mogu da kažem jeste Srbija mora biti prepoznata kao neko ko doprinosi prosto konstruktivnom dijalogu unutar Bosne i Hercegovine. Na narodima, konstitutivnim narodima Bosne i Hercegovine je da istraže sve mogućnosti koje im daje i Dejton i ustavni okvir da prosto nađu načina da izađu iz ove situacije koja nanosi direktnu štetu i njihovoj zajedničkoj zemlji, ali građanima prevashodno. Srbija u svemu tome treba da ponudi svoje dobre usluge. Mislim da su neki koraci čak i učinjeni u tom pravcu i da sastanci pojedinaca iz Republike Srpske sa visokim predstavnikom, recimo, su korak u dobrom smeru i nadam se da će taj pozitivan uticaj iz Beograda biti moguće percipirati, vidjeti i u budućnosti. U suprotnom, nije dobro. Hvala vam na vremenu i na gostovanju u Insajder intervju. Hvala vam na pozivu. Srđan Majstorović, predsjednik Upravnog odbora Centra za evropske politike.